samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Svijet je energija koja vibrira na određenoj frekvenciji. Ovo su šifre koje će vam pomoći. Postoje mnoga svjedočanstva ljudi koji su ozdravili od najtežih bolesti ili su uspjeli riješiti svoje životne probleme služeći se metodom Grigorija Grabovoja. Ovaj ruski znanstvenik s više diploma donio je svijetu šifre, pomoću kojih na relativno jednostavan način možemo riješiti mnoge probleme. Njegovu metodu odobrilo i Rusko ministarstvo zdravlja. Pojednostavljeno rečeno, sve je energija koja vibrira na određenoj frekvenciji. Tako su i naša tijela zapravo energija. Kada ne vibriramo na prirodnoj frekvenciji, javlja se poremećaj, bolest, blokada energije. Podešavanjem na pripadajuću frekvenciju stvara se vibracija i uslovi za obnavljanje energije, koja počinje opet teći kako treba i bolest se povlači ili se problem raspliće. Broj za određenu temu možete mantrati u sebi, vizualizirati ga na način koji vam je drag, jednostavno se koncentrirati na njega ili ga pak napisati na papirić i nositi u džepu, torbi, te ga povremeno pogledati, naučiti ga napamet ili ga imati pokraj sebe dok spavate u krevetu. Možete ga isto tako nalijepiti na zidu prostoriju gdje boravite, bilo to na poslu, ako je vezan za ured ili kod kuće, privatno, ovisno o temi. Sve ove opcije su dobre, a također i neke koje vam spontano padnu na pamet. Važno je da je određeni broj za ono što vas zaokupljuje prisutan u vama, oko vas, i on će već svojom vibracijom početi stvarati frekvenciju koja vam je potrebna. Grabovoj je napisao nekoliko knjiga, a najpoznatija je Obnavljanje čovječijeg organizma koncentracijom na brojeve. Postoji i prevod pod nazivom Šifrarnik. U njoj se nalazi popis većine poznatih bolesti s pripadajućim brojevima. Također je poznata i njegova knjiga Svjetlost vječnosti, u kojoj donosi brojeve za neke opće teme iz života, pomoću kojih možemo unijeti poboljšanje na tim područjima. Ovdje smo izdvojili neke od brojeva koji će vjerovatno zanimati većinu. Brojevi koji pomažu: 1-8-8-8-9-4-8. Transformacija negativnog u pozitivno. 2-8-5-5-5-5-9-0-1. Za skladne odnose u porodici. 2-1-2-5-8-5-2-1-2 za pospješivanje učenja kod djece i mladih. 1-4-1-1-1-9-6-3. Usklađivanje odnosa na radnom mjestu. Idealno radno okruženje. 5-1-5-4-8-9-1. Stvaranje skladnih odnosa u okolini. 2-1-2-3-0-9-9-0-9. Stabilnost u poslovnim aktivitetima, rješenje općenitih pitanja i problema. 7-1-4-2-7-3.
3, 2, 1, 8, 9, 3. Normaliziranje financijske situacije, obilje. Jedan, 7, 9. Spriječavanje saobraćajnih nesreća. Jedan, 4, 8, 5, 4, 3, 2, 9, 2. Protiv alkohola. 9, 1, 8, 9, 4, 8, 1. Brojčani niz slobode. Sedam, 1, 0, 4, 2. Harmoniziranje sadašnjosti. 1, 4, 8, 7, 2, 1, 0, 9, 1. Harmoniziranje budućnosti. 7, 8, 1, 9, 0, 1, 9, 4, 2, 5. Harmoniziranje prošlosti. 1, 0, 0, 1, 1, 0, 5, 0, 1, 0. Mir. Tri, 5, 9, 8, 6. Razvoj intuicije. 1, 8, 1, 4, 3, 2, 1. Apsolutna norma zdravlja. 9, 1, 8, 7, 9, 4, 8, 1, 8, 1. Samoizgradnja tijela. Ovo su neki univerzalni brojevi za teme koje se tiču većine nas. Ako vas zanima više ili imate neki određeni problem, pročitajte neku od knjiga Grigorije Grabovoja. ehoroskop.net, atma.hr, obrada treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.